Osječka trojka snaga grada, Krešimir Bubalo, kandidat za gradonačelnika Osijeka, te kandidat za dogradonačelnika Ivan Vrdoljak i Danijela Lovoković, u sklopu svoje kampanje u kojoj žele upoznati sva osječka naselja i ulice i doznati koje probleme imaju građani, a kako bi ih što prije riješili, posjetili su i gradsku četvrt Novi Grad. I ovdje, kao i u ostalim dijelovima grada, Osječani su i dočekali s oduševljenjem i obećali im svoju potporu. Želim mu sreće i zdravlja da uspije svoj cilj. Mlad čovjek koji je perspektivan i imam vjeru veliku u njega i dalje samo da idemo naprijed. Jedno za Slavonija krene, a ne da stalno zaostajem. Sve najbolje i neka prođe. Nadam se da će biti sve u najboljem redu da on prođe. Stanovnici ovog dijela grada požalili su im se što na uskim njivama još uvijek nemaju osnovnu školu, te da građani u stadionskom naselju još uvijek žive u blatu jer nemaju asfaltiranu cestu. A trojac snaga grada obećao je da će ti problemi biti riješeni. Nakon obilaska gradske četvrti Novi Grad, kandidati su mještanima predstavili svoj program istaknuvši kako su nužne promjene, a one moraju krenuti od općina, gradova kako bi došle i do vlade. Čulo se kako je Osijek nekada bio magnet za ljude, te su mnogi zbog bolje budućnosti u njega doseljavali, a sada sve veći broj ljudi iz njega odlazi. Nova trojka pokuša će to spriječiti i biti uz građane ne samo u ovoj predizbornoj kampanji, već i u naredne 4 godine, a prioritet će im svakako biti razvoj gospodarstva. Kako zaposliti ljude, kako zaustaviti da nam bježe u Zagreb, Zadar, Njemačku, Austriju, gdje god su odlazili, jer stvarno želim da oni žive u našem gradu. I taj gospodarski program je prioritet svih drugih programa. U našem programu je 4000 radnih mjesta, a garancija tog programa nisu novci, pa nije čak ni neki letak, nego naše imena. Krešimir Bubalo je kandidat za gradonačelnika, ne postoji, ja sam u politici već ne dugo godina, iako sam mlad, moram priznat, ali nisam upoznao čovjeka koji je vjerniji, nisam upoznao čovjeka koji je brž na odlukama, odlučnijeg. Nisam upoznao čovjeka koji, poslije svih godina koliko je župan, nema jednog zareza mutnih poslova iza sebe. Neću obećavati ni pločnike, ni dvorane, ni škole, ni vrtiće, jer ne znamo kako je stanje u gradskoj upravi što se tiče financija, ali ono što vam mogu obećati je da ćemo raditi non stop, da će svaka naša odluka biti transparentna, da ćemo u svakom trenutku i mi i vi znati koliko imamo novaca i u koje projekte se ulažu. Vi ste biračko tijelo koje odlučuje i pokazuje prst, ko što je Sanader pokazao ovako, tako ćete vi vjerovatno ovako pokazati i reći idemo zajedno stvoriti jedan snažan Osijek, Osijek metropolu u kojem će biti ravnomjeran razvoj svih dijelova gradova, upravo u kojem će biti najviše gospodarskih zona, kako bi omogućili poduzetnicima da se razvijaju, oni koji imaju novac da ga oplode, oni koji žele investirati da ga investiraju u Osijek, i kroz taj program smo osmislili 4000 novih radnih mjesta koje ćemo upravo učiniti u iduće 4 godine. Prioritet jesu radna mjesta i to sam govorio u Osječko-baranjskoj županiji svih ovih 5,5 godina. I zato jesmo zatvorili 20000, ali povećali broj zaposlenih, značajno smanjili broj nezaposlenih, najviše gospodarskih zona napravili u Republici Hrvatskoj, baš u Osječko-baranjskoj županiji, i njih je 74. Kazao je kako je snaga našeg grada u sveučilištu intelektualcima, ali i u radnicima, umirovljenicima, te i u obitelji i vjeri. Stoga će raditi za sve njih, a prije svega za one najugroženije, kao što su umirovljenici kojima jamči uskrsnice i božićnice. No radit će i na razvoju itekako potrebne demografske obnove, te će sva prvorođena djeca na dar dobiti 4000 kuna, a drugorođena 8000 kuna.